Dobrodošli u Supply Chain od A do Z. Ja sam Antonio Zrilić i današnja tema je kako će odluke koje donosite danas utjecati na imovinu, prihode i troškove u budućnosti. Možda to izgleda kao dosta nezgodno pitanje jer donošenje odluka u današnjim uvjetima je dosta kompleksan proces, međutim možemo ga malo pojednostaviti kada donosite određene ciljeve koje želite postići u budućnosti to zovemo strategijama. Oni su dugoročni ciljevi. Za provođenje tih ciljeva, odnosno strategija, potrebne su vam određene akcije, određene supply chain aktivnosti koje će dovesti do cilj do ostvarenja ciljeva koje ste uh, zacrtali. Kada donesete te uh, aktivnosti odnosno akcije, onda izradite određene Nekoliko scenarija koji se mogu dogoditi u budućnosti. I na kraju testirate vaše aktivnosti koje želite pokrenuti sa scenarijima koje ste predvidjeli. I voilà! Imate votif analizu, imate simulacije, imate e, scenarije i u biti donosite odluku i uh, odmah vidite kakve posljedice će imati uh, u različitim uh, budućnostima